postoji jedan čovjek, postojao je, živio je nekad. Zvao se Gilbert Keith Chesterton. Imam problema sa sadašnjim i prošlim vremenom, zato što je Gilbert Keith Chesterton po mnogu čemu još uvijek jako živ. Umro je jako davno, prilično, 1936. Bio je engleski književnik, novinar, publicist, polemičar, svašta. Mnogi su čuli za njega. No, ja bih rekao ovo večeras što će se dogoditi. Ovo predavanje je jedna od stvari koje su nekako se morale pod obavezno dogoditi na festivalu radosne kulture. Jer bez Gilberta Keitha Chestertona ne bi postojala nikakva radosna kultura. I ako je neko pozvan na ovaj festival doći, onda je to on. No, nažalost, kako rekoh, čovjek je prilično davno umro. Ima tome već 80 godina. No, njegove se knjige i dalje čitaju, oni, sada rekao bih, utjecajniji nego što je bio i dok je bio živ. Čućete večeras puno toga o njemu, da ja sad ne kvarim. Ovo je kraj priče o Chestertonu, ostalo će odraditi netko drugi ko to zna. Puno, puno bolje od mene. A čovjek koji će sada stati pred vas, zove se Ivo Džeba. Neki su ga tu u publici vidjeli, pa onda uopće nisu shvatili da bi on mogao biti večeras predavač. Što je problem sa Ivom? Pa Ivo jednostavno, valjda malo izgleda premlad da bi bio nekakav predavač. To se zvuči jako diskriminatorno, to su ove priče, to se ne smije govoriti u javnosti, govori mržnje i ostalo. No, dobro, Ivo nije baš tako strašno mlad kao što izgleda. Napisali smo zato u najavi koja je išla za naše medije, točno koliko ima godina. Neki ne pomisle, dakle ima 27. Skoro 28. Skoro 28, daj vidite. Skoro, evo, možemo reći i 28. Ja. Uzeo od već 28. davno. Čovjek koji je najpozvaniji u Hrvatskoj, a i u ovom dijelu svijeta, govoriti o Gilbertu Keithu Chestertonu. I čovjek koji je u stanju, ja bih rekao, svakoga oduševiti za Chestertona. Ako do večeras niste ništa pročitali Chestertonovo, ovo je prilika da se na neki način obratite na Chestertonijanstvo. Ako ste čitali, onda ćete večeras svejedno čuti masu stvari koje uopće niste skužili, ako ste čitali njegove knjige, ili niste primijetili, ili niste uopće uspjeli razumjeti šta je to GKC, kako njega inače pišu, jer ima dugačko ime i prezime, htio reći. I još nešto. Ivo će dakle pričati. Mi smo, što se tiče Chestertona i radosne kulture, pripremili još nešto. Tu je štand sa nekim Chestertonovim knjigama. Mi inače nismo trgovački sajam, osobito nismo sajam knjiga i mi kao udruga ne smijemo ništa prodavati. Ali postoje ljudi koji se trude izdavati knjige čovjeka koji u biti nije komercijalni autor, ali oni ljudi koji imaju jednu njegovu knjigu, obično jednu njegovu knjigu imaju mjesec, dva, tri, dok ne nađu drugu. Jel? Pa onda imaju puno njegovih knjiga. Sve njegovih knjiga mislim da nema nitko u Hrvatskoj, a mislim sve... Možda ima čega, ne? A sve njegove knjige objavljene u Engleskoj kažu da ima vrlo malo ljudi. A zašto? Zato što je tih knjiga jako puno. No, dakle, kako vam to napisao? Magistar inženjer građevine, trenutni student filozofije i teologije na filozofskom... Kako se zove ta? Jeste i kako se to sad kaže? Filozofskom fakultetu Družbe Isusove, sam dobro rekao, i poznati kolumnist i publicist, oni koji čitaju Narod.hr primijetili su da postoji netko ko se zove Ivo Džeba, naravno mislili su kao i ja da je to neko puno ozbiljniji sa velikim životnim iskustvom, ali evo ja preporučam, danas sam se oduševio opet novom kolumnom, dakle, naš večerašnji gost, ja bih rekao, centralni događaj što se tiče radosne kulture večeras, Ivo Džeba. Ivo, izvoli. Hvala lijepo romanu na Avi koji će biti jako teško opravdati, ne? Ali pokušat ćemo onda malo baciti na šalu, ne? Pa onda zamaskiramo, ne? To je lako učiniti sa Chestertonom, ne? Pa evo, romanu me je već najavio, malo i previše. Tema večerasnijeg mojeg izlaganja je Gilbert Keith Chesterton. Sad ja ne znam
možda možete dignuti ruku koje je možda nešto pročitao Chestertona ili čuo za Chestertona ili na bilo koji način bio povezan s njime. Ok, dobro, dobro. Znači uvijek volim kad je više ljudi koji nisu čuli, onda se više ljudi oduševe. Ne? Oni koji su čuli saznaju nove informacije, ali oni koji nisu čuli se u principu još više oduševe. Ne? I kad me Romano najavljivao, pa eto, maloliko izgledam, ja sam počeo puštat bradu već kad me on pozvao prije 2-3 mjeseca. Da izgledam što starije, ali donekle sam uspio, ali u biti ako... Kad bi se vidjeli šta je Chesterton pisao s mojih godina, onda se ne biste previše brinuli za to. Ne? Gilbert Keith Chesterton, evo tu sam stavio pod naslov Uzbudljiva romantika pravovjerja. Jer je Gilbert Keith Chesterton uvijek pravovjerje smatrao nešto puno uzbudljivim, puno snažnijim nego pogreške ili hereze. Uvijek bi se pravovjerje doživljavalo kao nešto užasno dosadno, a kao biti heretičan je nešto jako uzbudljivo, a Chesterton je svojim djelovanjem stvar dokazao zapravo da je obrnuto. Znači rođen je 1874. umre 1936. Znači, iako je to već 80 godina, u biti tematika kojom se on bavi je nama svima vrlo bliska i zato je danas posebno jako, jako aktualan. On je na neki način bio neko skriveno blago jedan period vremena, dok s njegovih dijela na neki način nije istekao copyright. I onda nakon, ne znam, 60 godina od smrti pisa kad istekne copyright, onda na engleskom, na internetu postoje ono, sad njegova brojna djela, ljudi su ga opet počeli otkopavati, sad stvarno se u Americi se posebno dogodio veliki boom čitanja Chestertona, tamo ima preko 50 društava i tako dalje, ima i čak osnovnu školu koja je posvećena Chestertonu i to se sad sve više i više širi. Ovaj festival radosne kulture i baš kao što je rekao Romano, nitko nije praktički skoro pozvani govoriti o radosti od Gilberta Keitha Chestertona. Kafka je rekao za Chestertona, toliko je sretan da čovjek gotovo pomisli da je uistinu pronašao Boga. Ovaj Kafka koji je bio dosta depresivan pisac, ne, i koji je iz nekih svojih iz djetinjstva također vukao mnoge traume. Kad je vidio Chestertona i kad je čitao, jednostavno čudio se kako čovjek može biti takav, ne kao uistinu, kao da je pronašao Boga. Ne vjeruje očito Kafka da možda neko može do kraja pronaći Boga, ali kao kad bi se moglo pronaći Boga, čini se da smatra da ga je Chesterton pronašao upravo zbog načina na koji je pisao, a ne samo načina koji je pisao, nego na način koji je živio. Chesterton je Englez. Ne? I to uvijek kažem i ja osobno i mnogi drugi ljudi iz moje okoline, uvijek imamo malo možda predrasude prema Englezima. Ne? Jučer ste ili imali gosta koji je bio iz Engleske pa smo se malo predrasude razbile donekle, ali općenito ne u društvu Englezi, monarhisti, anglikanci, antikatolici, protjerali sve katolike iz Engleske i tako dalje. Činili su, ne znam, nisu nam simpatični, nisu dobrim odnosima s Ircima, mi simpatiziramo s Ircima kao katolicima. Znači, za nekog prosječnog Engleza bi se moglo reći da je, ne znam, netrpeljiv prema katoličanstvu, ne, da je imperialist, ne, ono, to su uvijek Englezi općenito pobirali velike nesimpatije od drugih naroda zbog njihovog, ne znam, povijesnog imperializma i da su ono gnjetavali Irce, bili u nekim lošim odnosima prema tim svojim susjedima, da su ih godinama ugnjetavali. Međutim, ono što je zanimljivo kod Chestertona, da on nikad nije podilazio bilo kakvim mainstreamovima. Ne? Znači, on je bio apsolutno sve suprotno od onoga što je bilo popularno u njegovo vrijeme i što je na neki način bilo očekivano, ne znam, od nekog prominentnog pisa, književnika, novinara ili tako dalje. Ne? Jer Chesterton je bio katolik, ne? Nije bio katolik od početka svojeg djelovanja i kad je govorio o tom periodu, zašto nije postao katolik ranije, jer su ono, svi su samo čekali kad će već jednom kao postati katolik, ne, bio je malo uvijek sa simpatijama pisao, uvijek bi govorio da ga je to što je Englez, ta njegova ljubav prema Engleskoj, prema svojoj naciji, na neki način malo je to smatrao kao, možda prešto kao neku izdaju svog naroda, ne, a kada bi postao katolik, ali evo, na kraju je ipak postao, to mi ćemo nešto kasnije reći. Bio je protivnik imperializma, bio je ono, dosta je pisao protiv imperializma, posebno protiv ratova koji su u to doba vodili u Južnoafričkoj republici i također zalagao se za prava Irske. Čak je napisao jednu knjigu, Irish Impressions, u kojima je doslovno branio mnoga prava Irske za kojima je smatrao da su na neki način da im Englezi uzurpiraju. Tako da možete pretpostaviti da njegovi stavovi su
različite od onoga na neki način što bi se očekivali i da uopće njegova misao nije bila ni na koji način uokvirena bilo čime osim potragom za istinom. Ne? Na kraju krajeva, ako uzmemo da je bio katolik, ali da ipak u političkom smislu je više naginjao liberalnoj misli, onda opet možete misliti da je neka čudna tvorevina. Ne? Da, bio je iznimno plodan autor, što je rekao Romano gotovo da niko nema sve njegove knjige, možda nema nitko. Napisao je, ajmo reći, oko 80 knjiga, iako uvijek objedine, znate, neku novu zbirku, pa kao izdaje novu knjigu. 200 kratkih priča, 4000 novinskih eseja. Znači, 4000 novinskih eseja za napisat, iako sam sad lagano počeo pisat neke eseje, ne za portal, shvaćam da to nije baš lagan zadatak, morate stvarno uživiti, nije to ono, neki tok misli da nabacite, to je posao biti od nekoliko sati. Ne. On ih je napisao 4000, ne znam, neko izračunao da bi to trebalo da piše 12 godina svaki dan jedan esej. Ne. To je nezamislivo puno. Znači, jednostavno morate imati tako čiste ideje u glavi da biste to mogli jednostavno napisati. Bio je književni kritičar, apologet, pisac drama, pisao je različite pjesme i bio je, to sam napisao, nominiran čak i za Nobelovu nagradu. Jer, ono, kažem, mnogi niste čuli za Chestertona, ali on pogotovo u svoje vrijeme bio jako popularna ličnost. I 1935. godine, kad je bio nominiran za Nobelovu nagradu, je bila jedina, a sad da li ćemo razgovarati o teorijama zavere, ali to je bila jedna godina, ako se izuzmu ratne godine, neke ratne godine, prvog i drugog svjetskog rata, ja sam gledao kojim godinama nisu dodijeljene Nobelove nagrade, isključivo u ratnim godinama nisu bile dodijeljene, ali 1935. je jedina godina koja nije bila ratna, u kojoj nije dodijeljena Nobelova nagrada. Ne? Sad, da li to imalo veze s Chestertonom ili nije, ali evo, čisto vrijedi spomenuti. Čisto govori o njegovom utjecaju koji je imao i koliko je bio snažna ličnost. Kad je posjetio Ameriku negdje 20. godina 20. stoljeća, bio je glavna ličnost, bio je na svim naslovnicama, ljudi su tisućama dolazili slušati njegova predavanja. U biti, iz tog perioda zapravo postoji jedini njegov videozapis koji se može pronaći na YouTube-u. Ne? I onda je tu isto iskoristio priliku da se našao, jer došao je jedan novinar mladi, onako vrlo uzbuđen do Chestertona, ono kako su Amerikanci tada gledali prema Europi, ipak kao kontinent koji ima puno dulju kulturu, ne. Onda je taj mladi novinar došao do Chestertona i kaže kao, o, gospodine Chesterton, jako smo uzbuđeni da ste ovdje, vas zovu kao jednim od četiri najveća križara suvremenog doba, ne, koji probi četiri kršćanstvo. Onda Chesterton je rekao kao, pa nisam neki baš križar, ali barem nisam musliman, ne? Ako vas to tješi. To je tak mala zafrkancija, ne? Ali to samo govori da je svaki praktički trenutak koristio da se šali. Upravo je kritizirao čak mnogo puta ljude koji su općenito, većina nekih bijela se bavi nekim ipak tragičnim sudbinama. Često je uvijek kritizirao kako tako malo u književnosti postoji baš pravih radosnih dijela koji u biti slavi radost života. Kažu, oni su jako u deficitu. Ne? Rođen je 1876. u Camden Hillu i u svojoj autobiografiji je napisao: poklanjajući se u slijepoj lakovjernosti, kao što je moj običaj, pred pukim autoritetom i tradicijom starih, praznovjerno gutajući priču koju u to vrijeme nisam mogao testirati eksperimentom osobnog suda, čvrsto sam uvjeren da sam rođen 29. svibnja u Camden Hillu. Znači, iskoristio tu priliku malo da se naroga ubiti sa svim tim razdobljem u kojem si vjerovao da je jedino što je istinito ono što se može eksperimentalno provjeriti, jedino što se može opipati, jedino što se može doslovno takav način, neki način dokazati i kad je govorio o svojem rođenju. Ne? I rođen je u jednoj crkvi koja je bila nasuprot nekog vodotornja, ne? I onda je rekao kao, nadam se da nije zato što je trebala sva ta voda da me pokrsti, ali to je skrštenje u toj crkvi. Ali u djetinjstvu, kad je počeo pisati svoju autobiografiju, onda očito u to doba, kao što i danas, nažalost, ono, kad neko piše autobiografiju, onda obično krene neko tužno djetinjstvo, neka priča, neki ukleti, pa ne znam, preci koji su ga, ne znam, prokleli, neki otac koji je bio, ne znam, pijanac, neka majka koja je bila takva i takva, i onda obično krenu graditi svoju biografiju od te neke nesretne priče u početku, ne. I onda Chesterton, kad kreće za svojom biografijom, kaže da autobiografijom kaže da mora rastužiti čitateljstvo na samom početku, ne, da bi možda odustali od čitanja oni koji traže nešto tako. Žao mi je što je moja biografija manjkava po svim kriterijima koji čine pravu biografiju popularnu.
Žao mi je da nema mračnog i divljačkog oca kojeg bih mogao ponuditi javnosti kao pravi izvor mog tragičnog nasljedstva. Žao mi je što ne mogu ispuniti dužnost pravog modernista proklinjući svakoga zbog koga sam postao što god da sam postao. Tako da u biti njegovo djetinjstvo je bilo jedno ipak vrlo veselo djetinjstvo i idilično kako on piše o tome. Kažem, otac mu je bio liberal i on je to na neki način naslijedio i u svojoj daljoj misli. Ne, obično, rekao je na jednom mjestu da uvijek preferira engleski liberalizam naspram romanskom rigorizmu na neki način. Nakon što mu se rodio brat, onda je napokon, kaže, u tom trenutku je rekao, sad sam napokon dobio publiku koja će me slušat, ne. I kažu on njegovi roditelji, svi su pričali da su oni znali satima i satima raspravljati. Sva ta njegova moć argumentacije, sve to kaže da je krenulo tih njegovih okušaja s bratom. Sad ne znam, u nekim biografijama piše da je rekordna rasprava njihova trajala 18 sati. Sad ne znam da li to istinito ili nije, ali navodno da su raspravljali po cijele dane i da je tu na neki način bio prostor gdje je vježbao svoju svoju retoriku, ne? Svoj talent. Njegov brat Cecil Chesterton je isto bio novinar, bio je pisac, ali je umro u Prvom svjetskom ratu. Znači, nakon srednje škole je krenuo u umjetničku školu, ne? I kao što vidite kasnije po njegovoj sudbini da se nije bavio umjetnošću, to znači da tu umjetničku školu nikad nije završio. Ali, kao ne zato jer je bio toliko nezainteresan, nego u biografiji njegove piše, to je njegova fotografija iz tog razdoblja, vidite, nije bio baš sretan, jer je bio u tom vremenu je bio u nekom dobu mladenačke krize, ne? Bilo je tad dosta pesimistične filozofije koja je mogla pogotovo zadesiti mlade ljude, ne? I tu je zapao na neki način neku duhovnu krizu za tih možda 16, 17, 18 godina kad su oni već tada upisivali. I kažem, prevladavajući filozofije pesimizma koje su bile aktualne njegove mladenačke. I toga je dosta ga je to progonilo u tom periodu, ne? I bio je u dosta mračnim mislima, ne? U tome također nešto čak i piše. Ali onda je došao u biti do jedne spoznaje. A došao je do spoznaje do elementa zahvalnosti kojeg je shvatio. Šta znači zahvalnost? Rekao je, pa koliko god da mi je loše, ipak postojim. Ne? Nisam postojao, a sad postojim. Koliko god da mi je loše, ako uzmem u obzir sve milijone godina koje nisam postojao, je nekakav napredak. Ne? Znači, ipak dobio sam priliku biti uopće na svijetu. To je već neki plus. I onda je na neki način, na svoj simboličan način rekao, poklanjenom svemiru se ne gleda u zube, ne? Znači, taj svemir i sve što ima je dobio, ne? Nema sad, mislim, okej, nije dobro, ne? Ali usporedbi sa time da ga nikad nije moglo biti, ta misao ga je u jednom trenutku zaista. Zamisli, ja sam slučajno tu, mene nikad nije trebao biti, nikad svijet je mogao biti bez mene. Stvoren sam i poklanjenom svemiru se ne gleda u zube. I na neki način ta misao ga je, pa na neki, prelomila i sve od tog trenutka je zahvalnost stvarno temeljno obilježje svih njegovih djela koja se provlači kroz sva njegova djela, kroz sva njegova pisanja i zato u njega nećete naći nikad nimalo gorčine i zato je bio toliko omiljen među svima. Ne? Kažu da za njega da je čitav život je posvetio raspravljanju i nikad nije imao nijednog neprijatelja. Na osobnoj razini uvijek je sa svima bio prijatelj. Ne? Čak je njegov prijatelj Beloko malo je sa žaljenjem rekao da je bar im imao malo tog duha da ih zakuca do kraja, bilo bi bolje, ali jednostavno je bio takav da nije nikad zakucao na takav način protivnike. Da, ima jedna pjesma koja možda na neki način referira se na to razdoblje, koja je bila balada o samoubojstvu. A kakva je to pjesma? To je meni jedna vrlo zanimljiva pjesma. Jer govori o liku koji, ajmo reći, može biti on u tom mladenačkoj krizi, koji se odlučio objesiti. Ne? I sad on govori, evo ga, odlučio sam se objesiti, stavio sam uže oko vrata i susjedi su se okupili da to pozdrave sa klicanjem. I tako nekoliko dana se odluči objesiti. Ali u svakom trenutku, svaki put kad se odluči objesiti, sjeti se nečega. Sjeti se da se gljive mogu pripremiti na drugčiji način, ne? Da nije isprobao jedan način pripremanja gljiva i onda skine omču i vrati se. Onda se u drugi dan se sjeti, ne znam, da nije pročitao neku knjigu. U treći dan se sjetio da konačno racionalisti postaju racionalni. I tako dalje, svaki dan se nečega sjeti, nečega na čemu treba biti zahvalan i nečega zbog čega se isplati živjeti, ne? I na kraju ipak se odlučuje ostati živjeti, ne? I poslije ne znam ko je upoznat sa Franklovom logoterapijom,
poslije čak razvijena cijela psihologija je Frankl razvio na tom pitanju zašto se niste ubili, ne? Zašto, koji vam je bio motiv da ste ostali živjeti. U biti onda sam se ja sjetio da je u biti Chesterton kao neki praotac te teorije u toj svojoj baladi o samobojstvu. Svaki put se odluče neki razlog zbog kojih treba živjeti. A ovaj roman Man Alive je isto jako zanimljiv jer u biti glavni lik se zove Nevini Smith, ne? Nevini Smith nosi revolver sa sobom u svojoj torbi, ne? I onda ga u jednom trenutku ga pitaju, pa kao, kome darujete smrt iz tog revolvera? Onda on rekao, ne, iz tog revolvera darujem život. I Nevini Smith ide od jednog do drugog depresivnog profesora filozofije koji su njega deprimirali u mladosti, ide s revolverom i nekako ih uhvati dok su sami u sobi i uperim pištolj u glavu, ne? I kaže, gospodine, vi ste cijelo vrijeme pisali da život nema smisla, pa evo, želim vas riješiti toga, ne? I u tom trenutku bi svaki put ti pesimistični profesori našli ipak nešto zbog čeg se isplati živjet, ne? I onda on rekao da taj revolver za njega služi da daje ljudima život, da se sjete ipak da su živi. Ogretanje vjeri je slijedilo na neki način paralelno s tim njegovim elementom, momentom zahvalnosti u njegovom životu koji se počeo pojavljivati. Ali je imao i na neki način jedinstven put u tom okretanju vjeri. Znači on kad je govorio o svom okretanju vjeri, ima i te neke naznake, ne? Ali također je čitao neku literaturu na koju svi naiđu, u kojoj ljudi žele ocrniti kršćanstvo, ne? I ono, pogotovo u toj krizi je čitao i takvu literaturu, koja je očito bila popularna kao što i danas, mnogo puta popularna i mnogo puta popularnija nego od literature koja brani vjeru, ali njega navjelo nešto sasvim drukčije. On kaže, dok sam odlagao posljednja ateistička predavanja, umom mi je prošla grozna misao. Skoro me uvjerio da postanem kršćaninom, bio sam očajan. Zašto? Zato što on posebno to naglašao u svom pravu vjeru. Svi napadi protiv kršćanstva koje je čitao su bili paradoks, ali jedni s drugim su se na neki način kosili. Ne? Kaže, na jednoj stranici čitam, kršćanstvo je samo za žene, samo žene idu u kršćanstvo, to nije prava muževna religija, odite u crkvu, 80% žena. Kaže, okrenemo drugu stranicu, kršćanstvo je represivno prema ženama, kršćanstvo ugnjetava žene, kršćanstvo ovako, kršćanstvo onako. Okrenem drugu stranicu, govori kako su kršćani preskromni, preponizni, ono ničijanski, ne, da nisu na neki način, nema nikakve agresivnosti i žara u njima. Okrenem drugu stranicu, kršćani ubijaju, kršćani vode križarske ratove. Svi argumenti protiv kršćanstva koje nalazio su bili na neki način. Sami autori koji su pisali protiv kršćanstva su na neki način sami sebi protuslovili, ne? I onda kaže, skoro su me oni uvjerili da postanem kršćanom, što na kraju evo jesu uspjeli. I ono što je bitno za njegovo poimanje vjere je da religija nije crkva koju čovjek posjeća, nego kozmos u kojem živi, ne? I to je jedna misao koju je izrekao u Belfastu. Zašto? U Belfastu znamo da su i danas mnogi sukobi među kršćanima, ne, među protestantima i katolicima. I onda već tada kad su političari htjeli to riješiti političkim putem, on je rekao da se taj sukob nikad neće riješiti političkim putem, zato što je ono što je u srži svakog čovjeka njegov svjetonazor, njegova religija na neki način. I sve dok tu ne dođe do pomirenja, neće do pomirenja nikada doći, ne? Zato što ljudi koji izvana promatraju crkvu kao nešto u što čovjek ide, ne? A ne nešto iz čeg čovjek promatra cijeli svijet, ne? A ova misla je stvarno za Chestertona vrijedila, da je za njega zapravo kršćanstvo bio cijeli kosmos u kojem je živio. Vjenčao se sa Frances Blogg. Ovo je njegova fotografija iz tog doba. Mislim da je to iz doba zaruka, ali zanimljivo je da ni tu nema kravate, jer postoji, nije priča nego istinita, da je došao na vjenčanje bez kravate i onda je bilo nešto jako žurno, su morali naći kravatu, tako da bio je dosta ono što Englezi kažu absent-minded, kao odsutan umom, ne, uvijek je razmišljala na nečemu, ne. Ono, bilo je različnih priča, ne, da je znao doći na vlak i poslati brzo ženi, da ne znam kud treba ići i tako dalje. Ali on na te kritike odgovorio da nije odsutan umom, nego je upravo prisutnost njegovog uma ta koja ga čini tako smušen. Ne, uvijek je prisutan na nekoj misli, uvijek se bori s nekim. I ovo su on i njegova žena. I on ima, mislim, jedna je jako lijepa priča. Ne, zato što mu je ona isto također pomogla u tom putu sazrijevanja u kršćanskoj vjeri, ona je bila kršćanka. A s druge strane, on je postao katolik prije nje i onda je nakon njega ona postala katolik. Tako da su na neki način cijeli život jedno drugo vukli. E sad, da bismo razumjeli Chestertona, moramo na neki način razumjeti u kojem je vremenu on pisao. Ne? I ja kažem, to vrijeme nije bilo puno različito od našeg vremena. I kad čitate njegove knjige, vidite u biti da su problemi kojima se on borio vrlo slični ovima koji imamo danas. Jer su tad na neki način počele sve te klice. Ne?
Znači, prvo je Nietzsche, ne, kojeg se također ono, ponekad referira, pogotovo u pravovjerju, koji je li tražio nad čovjeka, koji je rekao da je čovjek na neki način, ovaj postojeći je samo jedna razvojna faza, da trebamo stremiti prema tom nekom nad čovjeku, koji je na neki način htio zatrijeti ono, govori da moral uopće ne postoji, da je dobro samo na neki način nešto što je crkva nametnula da bi mogla kontrolirati mase. Onda, agresivni darvinizam, mislim, danas kad se govori o nekom Hitleru, o nekim takvim stvarima, u biti tu su bile zapravo prve klice, ne, jer ja kad sam čitao neke paragrafe ljudi koji su tada, ne znam, predavali na fakultetima ili tako nešto, oni su doslovno govorili, ako smo divlje konja mogli napraviti pitomog konja, ako smo divlje psa mogli napraviti pitomog psa, zašto ne bismo na neki način ograničavajući ljude tko se s kime smije sparivati, stvorili na neki način bolju, pod navodnicima, ljudsku pasminu. Ne? I to je bilo vrlo, vrlo aktualno razmišljanje. Ne? Eugenika, koja je jako povezana s tim darwinizmom, koja je kasnije slijedila, upravo ta stvaranje te neke ljudske pasmine, ljudima su tako premjeravali glave da vide da bi neko mogao postati kriminalac ili ne, što će se kasnije od njega dogoditi. Tako da, u to vrijeme je bilo puno toga, tako je, vidite, i djeci tu su već premjeravali glave, i on je bio pionir u borbi protiv toga. Znači, mi sad danas, kad govorimo protiv toga, kao to je nama nešto logično, ne, eugenika je bio predmet koji se predavao na sveučilištu, ne. Tako da, to nije nešto, ne znam, ono, jedan čovjek, Hitler, Mussolini su poludili. To je bilo, oni su bili djeca svog vremena, ne. I on je bio pionir u borbi protiv toga. I on čak pisao eseje i kad je objedinio sve eseje, onda je izdao jednu knjigu koja se zove Eugenika i druga zla, gdje je doslovno u predgovoru knjizi na neki način se čak malo ispričava što se mora baviti ovom temom, jer on kaže da je to sasvim očito da je svijet poludio, ali ipak zbog ovog trenutka kojim se sad nalazimo ja ipak moram objediniti sve da ostane zapisano. Ne? I mislim, bilo je dosta govora o Planned Parenthood ovih godina, ovih dana, ne posljednjih mjeseci. U biti Margaret Sanger, koja je osnivačica Planned Parenthooda, je davala izjave poput toga da kontrola rađanja mora voditi čišćoj rasi. Ne? Znači, to je upravo su te ideje bile one koje su kolale, ne? I Chesterton, kako uvijek zna u jednoj rečenici vrlo slikovito i izraziti problem ili rješenje, da, u Americi su sterilizirali desetke tisuća ljudi, tako da nije to bio mali pothvat, je rekao da učimo činiti mnoge pametne stvari, idući veliki zadatak će biti naučiti da ih ne činimo. Idući veliki zadatak će biti učiniti taj skok, ne, iz onoga što možemo učiniti na ono što smijemo učiniti, ne? I na neki način skok kao da se još ne događa, ali vjerojatno može se dogoditi. I da je također, ne, to smo rekli, Hitler je bio 8 godine u tajmu 1938. Znači, Stalin je bio 1942. Ne? Kao danas kad se svi zgražaju na time, misle da je, ono, kad i propustili svoju priliku i sad trebamo tražiti nešto drugo. Ne? Ali zapravo, glavni Chesterton stav je bio da kršćanski ideal nikad nije isprobani, proglašen, neprikladnim, utvrđeno je da je težak i ostaje neisprobanim. Zašto? Pa svijet se, kao kaže Chesterton, nikad nije zasitio kršćanstvo. Zato što kršćanski ideal nikad nije bio živjen u punini, ne? Onoga što se svijet zasitio je bio na neki način pokušaj, neuspjeli pokušaj življenja kršćanstva, ne? Bilo sa neke strane moralne kršćana koji nisu bili dosljedni, a bilo i sa neke strane povijesne, ne? Jer tamo na neki način kad se Europa uspjela kršćanski objedinit, kad su se svi narodi manje više po cijeloj Europi pokrstili, onda je došla reformacija, Jan Hus, Calvin, Martin Luther i tako dalje, i počeli su već razbijati to jedinstvo. Tako da u biti, kako kaže Chesterton, Europa nikad nije mogla dobiti taj jedan period da se kršćanstvo u potpunosti zaživi u čitavoj Europi. Ne? Princ paradoksa. Znači, princ paradoksa, zato što je to je njegov, ajmo reći, omiljeni način izraza je paradoks. Ne? Kažu da osim Chestertona, djelo s najviše paradoksa je Biblija, ne? A nakon toga Chesterton, što se tiče paradoksa. Ne? Tako da to je jedan vrlo specifičan način njegovog izraza. A zašto je koristio paradokse? On je rekao da je paradoks istina okrenuta na glavačke da bi privukla pozornost. A mnoge laži danas stoje čvrsto na nogama zato što nemaju glavu na kojih bi se okrenuli. Tako je on govorio. I da zašto? Zato što kad čitate njegovo djelo i kad naiđete na bilo kakav paradoks njegov, jednostavno vas pokrene da razmišljate ono šta je sad ovo. Ne možete se uljuljkati kad ga čitate, nego jednostavno morate u jednom trenutku početi razmišljati šta je sad ovo rekao, šta se događa, kako da to shvatim. Jednostavno vas budi vas iz nekog drijemeža. Ne?
tako je jedan njegov paradoks. Biblija nas uči da volimo svoje neprijatelje i svoje bližnje, vjerojatno stoga jer su to obično isti ljudi. Ne? Tako da ono, ljudi ne razmišljaju o tome, a oni to sroću, to je jedan paradoks. Ili kad je rekao, luđak nije čovjek koji izgubi razum, luđak je čovjek koji izgubi sve osim razuma. Ne znam ko je čitao pravo jer je ko nije, ali on to vrlo lijepo objašnjava sa slikom luđaka. On kaže, da li ste se ikad raspravljali s luđakom? Luđak ima jako dobre argumente, ne? Pogotovo ako je šizofrenik. Zato što ako ga želite uvjeriti da se nešto ne događa, on će upravo reći da se to događa, ali na prikriven način. Ne, na primjer, ako želite reći luđaku, gledajte gospodine, vi niste zakoniti kralj Engleske, vi ste lud čovjek, ne? I dokaz je to da ste vi u ludnici. On će vam odgovoriti, pa naravno, to bi svaki prevaranti učinili sa pravim kraljem Engleske, strbali bi ga u ludnicu zato što ne žele da on zavlada, ne? I Chesterton kaže, raspravljajući sa luđakom uvijek ćete izvući kraći kraj, ne možete ga pobijediti logikom ga ne možete pobijediti. I zato je on u svojoj raspravi sa ateistima obično govorio da logikom ih je teško pobijediti, zato što je to jedan zatvoren sustav u koji ako uđete, teško ćete izaći na kraj s njima. Ne? Onog načina na koji ih možete pobijediti je da im jednostavno proširite razmišljanje, ne? Da vidite, pa gledajte, jel uopće takav ima smisla takav svijet o kojem vi pričate? Krenite s tim pitanjem i onda možete dalje graditi, ne? Ako se zavrtite u neke logičke zavrzlame s njima, proći ćete loše. Bio je veliki kritičar moderne misli 20. stoljeća, za koje je dosta smatrao biti je, smatrao je ispraznom, ne? Kaže da je davno, moj stav prema napretku prešao s antagonizma na dosadu. Davno sam prestao raspravljati s ljudima koji preferiraju četvrtak umjesto srijede samo zato što je četvrtak. Što želi time reći, ne? Istina može biti ili vječna ili nije uopće istina, ne? Znači reći da je nešto, ne znam, kao što danas govore, 21. stoljeće, onak, naravno da se to danas nije prije se nije smilo zato što je danas 21. stoljeće. I mnogo puta ćete naći takav argument, od danas je 21. stoljeće, onak, ne živimo u srednjem vijeku. Ali to je bizaran argument, to je kao što Chesterton kaže, kao da kažete, o danas je četvrtak, danas nije srijeda. Ne? Znači, ako je nešto istinito, istinito je za uvijek, ako nije istinito, nije istinito nikad. I upravo takav pogled na svijet prolazi upravo iz zaborava čovjeka tko je sam čovjek. Ne? On kaže, oni nas uvijek žele negdje gurat, a bez da se pitaju ko smo mi. Nikad nisam nikad nisam shvatio zašto bi netko je zaboravio odakle došao, bio uvjeren kamo ide, ne? Bez da znaš odakle si došao, ne možeš znati ni kamo ideš. Ne? A upravo je katolička crkva za njega, kako je on to uvijek promatrao, jedina stvar koja spašava čovjeka od ponižavajućeg ropstva posljednjih decenija svog vremena. Ne? I on se na neki način volio hvaliti sa staromodnošću svojih stavova. Ne? Zato što je rekao, zašto nešto može postati staromodno? Pa može postati staromodno samo zato što je naživjelo stotine i stotine i tisuće godina. Ne? Moderne laži idu kao na tekućoj vrpci. One ne mogu nikad postati staromodne, zato što ne traju dulje od 10 godina. Uvijek ih neka nova laž zamjeri. Ne? Znači, on kaže, ako su moje misli postale staromodne, to znači da je dobro. Znači da su nadživjele tisuće i godine, i stotine godina. To je u biti kompliment. I ona problematika koju on temeljno nalazio sa zagovarateljima tog nekog svjetovnog, isključivo svjetovnog nekog iz kojeg se želi protirati sve ono što nije materijalno, je bilo to što su njegovi zagovaratelji u biti uništili sve što je bilo ljudsko. Ne? Sve ono na neki način na što su ljudi, u čemu su ljudi pronalazili veličinu ili smisao ili na čemu su gradili društvo. Ne? Pogotovo on kaže, kao kad raspravim s čovjekom, ne, koji ne znam, želi ukinuti, ne znam, dogmu o istočnom grijehu ili želi objasniti da istočni grijeh nije uopće, da to uopće ne postoji. Obično rasprava završi tako da on počne nijekat da uopće grijeh kao takav postoji. Ne? Znači on su uopće, oni kaže, spremni su potpaliti svoje kuće samo da bi zapalili crkvu. Ne? I to je neki paradoks. To je neki paradoks koji se događa. I njegove knjizi Kugla i križ, koja je genijalna, opisuje u biti jednu... govori o jednoj priči o jednom čovjeku koji je želio želio izbrisati sve križeve. Ne? I onda je u tom nastojanju da ukini sve križeve počeo svugdje vidjeti križ. Ne? I onda je počeo trgati drvene ograde, bile su puni križa. Sve je počeo trgati, svugdje je vidio križ trgao. Na kraju je došao, Chesterton kaže, doma vidio je svoj krevet i vidio je da je krevet na neki način napravljen od greda i stupova. I onda istrušio je taj krevet i na kraju je zapalio kuću i kažu da su ga našli ujutro. Da je...
nije bio u dobrom stanju. I ono što je na neki način on također zamjerao modernom svijetu, zašto? Zato što mnoge moderne stvari, kaže, koji je svijet iznikao, ne kaže da su loše, ali kaže kao da su neki loši nadomjesti onoga što smo imali već prije u boljem obliku, ne? On kaže, tako kaže, psihoanaliza ispovjed bez odrješenja, znači neki korak nazad, ne? Također, ne, kritičari mnogi moderni mislioci, ne? Kako bi on rekao, nekad bi se obračunavali, ne, sa vjernicima. Kaže, on bi uvijek rekao da to uopće nije ništa uzbudljivo, ne? Znači, pa vjera je stara 2000 godina, 3000 godina, ona... Borite se s ovim na neki način modernim pomutnjama, borite se protiv te eugenike koja je počela dolaziti, borite se protiv, ne znam, komunizma, borite se protiv Nietzschea, borite se protiv tih novih naleta koji sada dolaze, ne? Cipelarit po nečemu što je staro 2000 godina ne zahtjeva nikakvu hrabrost, nego biti je zapravo jedan veliki konformizam, ne? I u jednom svom dijelu koji je naslovio What's Wrong with the World, je, to je na neki način njegov pogled na društvo, ne? A navodno, kao, počela je stvar tako da je iz nekih novina su poslali pisma kao 6-7 eminentnih ličnosti sa pitanjem kao da napiše say what's wrong with the world. I Chesterton je kao odgovorio dear sirs, I am, kao jasno, ne? Treba početi od sebe. Ali u biti ono što je smatrao da ne valja sa svijetom je, ne pitamo što valja sa svijetom, ne? Uvijek krećemo s krivog kraja. Treba krenuti od nečeg što je pozitivno i onda vidjeti kako svijet prilagodi tome pozitivnom, ne? A nije stalno pitati što ne valja sa svijetom. I on u biti tako i kreće sa tom svojom knjigom, kreće od obitelji, ne? Kaže, ako želimo izgraditi svijet, moramo učiniti, uzeti nešto što je dobro i vidjeti kako izgraditi svijet, da to što je dobro se što bolje uklopi u taj svijet. I on kaže, ja uzimam jednu obitelj, jednu normalnu obitelj, ne? I kaže da je to najneobičnija stvar na svijetu, ne? To je nešto što je najveličanstvenije u svijetu. Ono što, također taj element zahvalnosti o kojem smo govorili, koji se proteže svim Chestertonovim dijelima, je prije svega zahvalnost na onome što je obično, ne? Tu kaže, ne, više bismo se trebali diviti zemlji, a manje zemljotresu, ne? Više bismo se trebali diviti onome što je normalno, ne? Svi se divimo, kaže Chesterton, nekome pjesniku koji može napisati prekrasnu ljubavnu pjesmu, ne? Ali kaže, mi svi možemo učiniti puno više od toga, ne, možemo se zaljubiti, ne, što je puno više od moći napisati dobru ljubavnu pjesmu, ne. I uvijek na neki način pokušao osvijestiti ljude da je ono što je normalno, ono što svi imaju, puno uzbudljivije i puno ljepše od onoga što mogu imati samo neki. Što se tiče odnosa prema svijetu, prema neki način, im da tu fali jedno slovo, obično su se ljudi svrstavali u optimiste i pesimiste. Ne, optimisti su oni koji misle da će sve završiti dobro, koji ono, ne, nema potrebe za uzdravljanje, sve će biti dobro. Pesimisti su oni naravno koji vide u svemu zlo, ne. I često je obično govori da su takvi stavovi besmisleni, ne. Znači, ako je situacija u zemlji loša, neće biti optimisti i govoriti, ne znam, idemo još i dalje, jer srljaš u propast, ne. S druge strane, pesimist, ako si pesimist, nećeš ništa popraviti, ne, sjećeš i plakat na time. Kaže, temelji osjećaj koji trebamo imati i prema svojoj domovini, i prema životu, i prema čitavom svijetu je patriotizam, ne. Znači, prije svega ta ljubav prema nečemu iz koje krećeš, ne. Zato što kaže, ako volite neku stvar, kaže Chesterton, onda njezina sreća razlog da je volite. Ako je ta stvar zapadne u neku nevolju, onda je to razlog da je volite još više, ne? Znači, optimizam i pesimizam nisu nešto na čemu možete temeljiti neki svoj temeljni osjećaj prema domovini ili prema životu, ne? Kaže, život nije zgrada za iznajmljivanje soba koju ćemo napustiti zato što je jadna. To je tvrđava našeg roda sa stijegom koji se vjori na kuli i što je jadnije, to je važnije da ju ne napustimo. Znači, prije svega ljubav prema svijetu i prema životu. Te svekolike sreće je, kako smo rekli, za Chestertona zahvalnost. I ova njega slika lijepo opisuje, ne? Kao čovjeka koji sa zahvalnošću gleda na tu curicu koja mu daruje neki svijet, ne? I onda on kaže, pa ne znam, kad je, ne znam, Sveti Nikola, ne? I onda svi gledaju ono što su dobili u čarapama, kako je to običaj u čizmicama, ne? Ali niko ne razmišlja u tome da svi u čizmicama svojim imamo noge, ne? I nikad ne zahvaljujemo na tome što i u čizmama imamo noge, ne? Uvijek tražimo slatkiše i ako ne dobijemo slatkišu smo nezahvalni, ali Chesterton kaže ono što imamo i puno, puno veće od toga. Taj odnos prema životu koji on kao gradi prema zahvalnosti, on poslije uspoređuje sa malim djetetom, ne? On kaže, dijete može biti stalno sretno sa onim običnim, ne? Kaže, dijete kad dođe i ne znam, kad mu pljesnete rukama, ono je sretno, ne?
to toga uzbuđenje. Ako pjesnite drugi put, ono je opet sretno, opet se smije. Ako pjesnite 10. put, ono se opet smije. 20. put, dijete može se veseliti u toj monotoniji, da se stalno jedno te isto ponavlja. Kaže, zato što je dijete puno života, ne? Mi odrasli smo ostarili i ne možemo više živjeti u toj monotoniji. Mi trebamo stalno neke promjene, ne? I onda, kad tu prenosi sliku na stvaranje svijeta i na sve što se događa u svijetu, on kaže, često trebali smo promatrati drugčije, ne? On kaže, moguće je da je i sam, na neki način, Bog koji stvorio svijet kao to dijete, ne? Možda sve što se događa u svijetu, to što ptica uvijek snese jaje, nije puko ponavljanje u prirodi, nego možda je Bog baš kao to dijete koje se uvijek veseli tome što ptica snese jaje, a što ne snese gmaza ili bilo šta drugo, ne? Znači, sve što se događa u svijetu, on promatra kao jedno, kao da se Bog igra kao dijete, stvara i veseli se uvijek tom istome što se stalno ponavlja, zato što je, kako on kaže, mlađi od nas, ne? Mi smo sagriješili, ostarili i naš je otac mlađi od nas. Moral, to je vrlo važno pitanje koje je bilo važno tada i koje je bilo bitno i onda, i koje je bilo također jedno od središnjih pitanja kojima se on bavio. Chesterton je, jel, rekli smo, bili umjetnik i na neki način uočavao je da ono što se događa u umjetnosti i ono što se događa u moralu na nekoj društvenoj razini vrlo usko povezano, ne? I onda je na neki način to lijepo povezao da se umjetnost kao i moral sastoji toga da negdje treba povući crtu, ne? Znači, to neko, jednostavno reći, sve je dopušteno, nije dobar put, nećemo moći dobro izraditi društvo na tome temelju. Da bi se stvorilo lijepo umjetničko djelo, morate negdje povući crtu. Da bi se stvorili dobro i kvalitetno društvo, morate staviti neke norme unutar kojih ćete staviti to društvo. I prije svega, ono što je također obilježavalo svijet, kao što ga i danas obilježava, je stalno to neko brisanje ograda, ne? Nešto se u društvu, ne znam, kao je zabranjeno stotinama ili tisućama godina, svijet ima pogled na jednu stvar na određeni način, kao na primjer na pitanje braka i obitelji, kako smo mi imali. I s tim pitanjem se također i Chesterton bavio, ne? I u to doba je također su bili razni napadi na brak i obitelji, ljudi su govorili kao da je taj brak jedna ograda koja ničemu ne služi. Ne razumijemo čemu ta ograda braka služi. Zašto bi ljudi stalno bili u toj ogradi braka? Zašto bi joj stalno bili vjerni? Zašto bi se sami ograničavali, ne? U vezi toga, ne? I ono što je Chesterton na to rekao, gledajte, ako vidite neku ogradu da negdje postoji, nemojte ju rušiti ako ne znate razlog zašto je podignuta, ne? Znači, ta ograda, kaže, nisu je stavili neke budale tu, stavili su i ljudi prije tisuće godina i tisućama godina su je tu držali, ne? I kaže, ako mislite da su naši pradjedovi bili luđaci zato što su stavili te ograde, onda on kaže, očito je ludilo nasljedna bolest, ne, očito. Ali, ono što hoće reći je da upuće tim ljudima koji su se žali na te ograde, ako ne razumijete smisla ograde, idite pa razmišljajte. Ako ste se domislili zašto služi ta ograda, onda možemo razgovarati da li treba tu pozvati ili ne. Ali ako govorite ne znam čemu ograda i želite je srušiti, pa to nije pametna stvar za napraviti. Ne? I upravo zato i kaže, ako nećemo imati te jasne moralne principe, da sve postaje, onda postaće kaos bez iznimke, bez ikakvih pravila i bit će toliko kompliciranih slučajeva da će sve postati dopušteno. I što se na neki način često i događa i po pitanju zakonodavstva i po pitanju morala, uvijek se uzme neka iznimka i napravi se kaos različitih iznimki i onda se na kraju sve proglasira dopuštenim jer se na nekim iznimkama sve radi. Ne? E sad, ono što je također pisao je, tad je jačao taj feministički pokret i taj imperializam, ne? I također se na to često puta osvrtao u svojim djelima. Ono što je on zamjerao tim mnogim feministkinjama je da pitanje tog sukoba spolova pokušavaju riješiti na način da razdvoje dva spola. Idemo učiniti ta dva spola neovisno jedan od drugih. Idemo ta dva spola odvojiti da žena može biti sama i da muškarac može biti sam i učiniti ih apsolutno neovisnim jednim od drugim. I onda je Chesterton rekao da je to zapravo apsolutno krivi put, ne? Zato što ako smatrate da postoji neka i opresija muškaraca prema ženi, pa nije dobar put da ih rastavljate. Ne? Zato što ako postoji odnos kao neki roba i gospodara, roba i gospodara se može razdvojiti i rob i gospodar mogu živjeti sretno jedan bez drugog. Muškarac i žena su stvoreni kao upućeni jedno na drugo. I ako ih nasilno pokušavate na neki način jednog od drugog učiniti apsolutno neovisnim, to će loše završiti jer oni su stvoreni da budu zajedno skupa. Ne?
I zato je rekao za feminizam da je povezan s mudnom idejom da je žena slobodna kada služi poslodavcu, a robkinja kada pomaže svome mužu. Ne? To je ta ideja koja se želi podmetnuti. Kao, ako si služiš poslodavcu, onda si napredna, onda si postižeš uspjeh, a tvoj muž te doma stalno tlači. I onda je duhovito rekao, neki dan sam na ulici vidio 100 feministkinja, vikali su, ne želimo da nam se diktira. Poslije su se zaposlili kao Kanac i vjernik anglikanac, još ti to mogu progurat, ne? I poslije katolik, onda rekli su, sad si odišao predal, rekao, ne, sad, ovdje smo ti mogli tolerirati, ali ovo je ipak malo previše, ne, poslije si katolik, ne? Ali njegov stav je bio da je nemoguće biti nepristran prema katoličkoj crkvi, rekao čestitno, ne? U trenutku kad čovjek prestane ići protiv nje, osjeća se privuče prema njoj. U trenutku kad ju prestane ušutkivati, počinje ju slušati sa zadovoljstvom. U trenutku kad pokuša biti pošten prema njoj, počinje ju voljeti. Ne? I to je na neki način taj njegov fair play koji je uvijek bio prema katoličkoj crkvi i na kraju ga je doveo do toga da postane katolik. To ono što smo već prije spomenuli, ne? Oni koji započinju borbu protiv crkve koriste slobodi i humanost, završavaju odbacivajući slobodi i humanost samo kako bi se mogli nastaviti boriti. Protiv crkve, što se često događa. Ali ono što ga je također posebno smetalo u društvu je to što se stalno neko promicanje slobode govora koje u biti nikad nije mogla do kraja zaživjeti. Ne? On kaže, danas nam stalno govori, svi se slobodni govori što god hoćete. Ne? A on kaže, upravo je suprotno. Ne? Kaže, ne smijemo govoriti o religiji, kaže, jer je to neliberalno. Ne smijemo govoriti o smrti, jer je to pesimistično. Ne? Ne smijemo govoriti o životu, jer je to o rađanju, jer je to neumjesno. Ne? O svim bitnim temama ne smijemo razgovarati. Neka sloboda govora se na neki način počne svoditi samo na to da smijemo govoriti o nekim banalnim stvarima. Ne? Kao, mislim, što smo danas mogli vidjeti, to je prije par dana, još i danas, ne, primjer, ne, dođe čovjek s rijesom, ne, i odjednom se svi zgražaju, ono, jer su, ne znam, neki ljudi došli odat počast mrtvacu, ne, kao, to se ne smije ni spominjati u društvu, jer je, kao, što kaže često, pesimistično, ne. Zato je rekao da mogu bi se pretpostaviti da se pod pojmom vjerske slobode smatra da je svima dozvoljeno raspravljati o religiji, a u praksi to znači da gotovo nikomu nije dopušteno da se spominje, ne, što se često dođe. Ok. I onda je u svojoj također tom pravjeru poslije uspoređivao tu svoju filozofiju kršćanstva i poganstvo, ne. Onda, zašto? Zato što su ljudi obično govorili kao, a poganstvo je prava vjera, prave radosti, i tad su ljudi bili radosni, nisu bili zatvoreni u neke obrasce, nego su živjeli su punim plućima, ne. A u kršćanstvu kao, opet se pojavljuje određeni rigorizam, pojavljuje se na neki način zatvaranje i tako dalje, ali ono što je Chesterton rekao, o čemu trebamo zapravo razmišljati o tim pitanjima. Kad je čovjek sretan, a kad je čovjek tužan? Kao kršćanin, a kad kao poganin? Kad je Chesterton? Poganin je uvijek bio sretan kad je gledao prema van, kad je gledao žuborećem potoku, kad je gledao ptičicama, kad je gledao prirodu, kad je gledao neke stvari koje jesu lijepe, ali nisu temeljne. Kad je gledao prema sebi, prema svojoj sudbini, prema smislu svog života, tada je bio jako depresivan i jako se bojao, ne? I bojao se, imali su različite bogove smrti i tako dalje, koji su jednostavno živjeli su od strahu od toga, ne? Njegov pogled na ono najbitnije čovjekova pitanja je uvijek bio u neku ruku pesimističan i izbjegao ih. S druge strane, kad je rekao vjernik, pa može biti nesretan zbog mnogih svojih okolnosti, ali kad pogleda ono najbitnije pitanje, tko je on, odnos prema svijetu, odnos prema smrti, odnos prema vječnosti, tu je mogao biti sretan. Ne? I kaže Chesterton, kad uspoređujemo tako različite životne filozofije, pa ne smijemo ih tako banalno uspoređivati, ne? Da li nas čine sretne na nekim perifernim pitanjima, nego da li nas čine sretne u nekim temeljnim životnim pitanjima. Ne? Zato kaže, poganin je uglavnom bio sve sretni kad se obraćao zemlji, ali sve tužni kad se obraćao nebesima i tim nekim bitnim životnim pitanjima. Ali čovjek je više on sam kad je radost osnovna stvar u njemu, tuga površna. To smo rekli, Chesterton bio jako dobar prijatelj sa svima. Ne? I taj jedan također vrlo značajan autor, Wells, koji je bio njegov stali prijatelj, debatant i uvijek su stalno su bili u raspravama, ali on je rekao za Chestertona da na koncu je rekao, ako se po sjevtku moj ateizam pokaže pogrešnim, a tvoja teologija ispravnom,
osjećam da ću uvijek moći ući u raj ako poželim kao tvoj prijatelj, ne? I to je na neki način osjećaj koji on izazivao kod ljudi, ne? Osjećaj da ono, ako su fulali, ipak kao njegovi prijatelji će se moći progurat, jer je stvarno uvijek je odisao tom vedrinom, kako se može vidjeti često i na fotografijama. Niko nikad nije gajio neprijateljstvo prema Chestertonu, osim nekih književnika koji ga nisu poznavali. Anegdote, ovo je George Bernard Shaw. On George Bernard Shaw je, ako izuzmemo ovog Al Gora koji je dobio Nobelovu nagradu za mir zato što je prodavao ove žarulje i koji je dobio zbog toga nekog Oscara za dokumentarni film o tome, je jedina osoba koja je dobila i Oscara i Nobela, ne u povijesti. Znači, vrlo značajna ličnost i Chesterton je ono, uvijek se, bio je ličnost koja se družila uvijek sa takvim ljudima i bili su jako dobri prijatelji, ne? A ono što su jedan drugog uvijek sprdali jesu na temelju svog izgleda, ne? I ono, taj engleski humor nije ono često kao ono neki naš humor političke korektnosti, nego su to znali biti ono prilično ono šalena koji bi se mnogi ljudi uvrijedili, ali oni se očito nisu baš previše uvrijedili, ne? Tako je, evo, postoje brojne anegdote s Chestertonom, mogu ispričati barem dvije sa Shawom. Jedna je bila ta da je Shaw rekao Chestertonu, pa kao Chesterton je, Gilberte, pogledaj se na što ličiš. Gilbert imao 136 kila, ne, i bio je ogroman čovjek, 1,95 m, ne, tako da je bio gromada čovjeka, ne. I rekao mu je Shaw, kao, Gilberte, kad bih ja bio tako debel, objesio bih se. A Chesterton je Shaw koji je bio vitak i visok odgovorio, Bernarde, bez brige, ako se ikad poželim objesiti, upotrebit ću tebe kao uže. To je bila jedna anegdota, a druga anegdota je bila kad je Shaw njemu spustio, kad mu je Gilbert je njemu rekao, kao, Bernarde, kao, pa pogledaj se kako su honjavo izgledaš, plašiš ljude, ne? Kad tebe ljudi vide, vjerojatno misle da svijetom vlada glad. A Shaw je njemu rekao, Gilberte, kad tebe ljudi vide, misle da si ti prouzrokovao. Njegove šale na račun njegove debljine su bile stvarno učestale, ne? Navodno, kad je došao u Ameriku i onda naručuje taksi i ono, možda mu se negdje žurilo, mora što prije ići i pokušavao se ući u taj taksi, onak naprijed nekak se, kao da je plivao da uđe unutra i taksist mu je rekao, kao, gospodine, nemojte zamjeriti, ali možda da pokušate s bočne strane ući, bi bilo lakše, ne? A onda Chesterton je rekao, gospodine, ja nemam bočnu stranu. Tako da, ali rekao je da postoji jedna ogromna prednost te njegove veličine, jer rekao je da je u kazalištu uvijek može ustupiti mjesta za 3 dane. Tako, mislim, stvarno su brojne anegdote vezane za njega, ovo su samo neke. Veličasni Brown je Chestertonov biti najpoznatiji komercijalni lik, ne? Znači, ono, bio je najšire čitateljstvo ga poznaje po Father Brownu, ne? Father Brown je lik koji je nastao već 1911. A u biti je reč o katoličkom svećeniku, što u biti već tad govori o nekom njegovom odnosu prema crkvi. A kako je on nastao? Pa nastao je tako da je Chesterton je bio prijatelj s jednim veličasnim O'Connorom. I taj veličasni O'Connor je bio katolički svećenik, ne? I Chesterton je pisao jedan esej o grijehu, o kriminalu i tako dalje i dao je tom svećeniku da malo pročita taj esej. I onda taj ga je svećenik ono, baš ga je iskritizirao ga, ne? Ono, dao mi neke dublje uvide u strukturu ljudskog grijeha, kako ljudska psiha funkcionira, zašto ljudi griješi i tako dalje. I Chesterton je bio stvarno oduševljen njegovom mogućnosti uvida u stanje ljudske duše, ne? Koji je ovaj stekao naravno godinama ispovjedanja. I tog istog dana popodne su taj svećenik i on bili u društvu neke dvojice studenata i nakon nekog vremena svećenik je rekao, a moram ići, ispričao se, i onda su ta dvojica studenata ostali sami sa Chestertonom. I rekli su Chestertonu, kao, a ovaj naš svećenik, on je jako dobar čovjek, ali jedna velika naivčina, on nema pojma šta je grijeh, on misli da svi žive ljudi savršeno, on stvarno nema pojma šta znači ono sagriješiti. I onda Chesterton, poslije kad je o teme razmišljao, shvaćao je koliko svijet ima iskrenu percepciju, i onda je na temelju, u biti njegovog lika, je stvorio svećenika detektiva koji prepoznaje zločince ne klasičnim načinom, znači da je negdje ostavio neki trag ili bilo šta slično, nego baš uvidom
u ljudsku psihu, ne? Uvidom upoznavanje strukture ljudskog grijeha, ne? I onda uvijek na taj neki način uhvati zločinca, ne? I mislim, to je jako zanimljivo, zato što jednostavno sami sebe preispitujete koja bi tu bila, mogla biti moralna poruka, ko je tu šta učinio krivo, ko je tu na neki način mogao pasti u neku napast, što je po meni ono dosta puno zanimljivije nego ono otkrivanje nekih tragova. Ovo je baš ono psihološki uvid u ljudsku dušu, u strukturu ljudskog grijeha. I uvijek se priča mota oko neke moralne poruke, ne? Znači često želi prije svega odaslati neku moralnu poruku i oko te poruke zavrti tu cijelu detektivsku priču. I sad, taj Father Brown, kažem, je jedan od njegovih najpoznatiji lik, ali on je čak i povijesno značajan za detektivsku priču. Zašto? Zato što prije njega je postao samo Sherlock Holmes, ne? I ono, kao neki detektiv, ali dosta ono, na neki način avanturistički i tako dalje, događaju se ono mnoga uzbuđenja i tako dalje, ali dosta otvorena je priča, pa nije ona priča koja ima i tipa romani poput Poirota ili Inspektora Kolumba, znači neka zatvorena priča gdje su svi likovi poznati. Chesterton je prvi počeo s takvom pričom. Znači imate 5-6 likova, jedan od njih je ubojica koji je učinio to ubojstvo na temelju neke svoje ljudske slabosti, nekog grijeha, nečega što morate otkriti zašto je baš na taj način postupio. I mislim, priče su vrlo, vrlo zanimljive, ne? Kažem, stvarno je bio revolucija u toj priči i Agatha Christie, ne, autorica Poirota i autori Kolumba su rekli da im je baš Father Brown poslužio zapravo kao neki pralik na kojeg su se oni sami oslonili kad su radili svoje likove. Znači on je baš je poslužio kao uzor i veliki doprinos je dao u tom smislu. Chesterton je bio jako hvaljen od različitih pisaca i njegov utjecaj je puno više ostvaren kroz druge pisce nego li direktno kroz publiku, pogotovo u ovim godinama što smo rekli negdje do 90-ih, dok, kažem, nije taj copyright nestao, pa su njegova djela na engleskom, na internetu postala dostupna i ono, počelo su puno lakše kružiti. C.S. Lewis, ne znam, vjerojatno dosta ljudi znate za C.S. Lewisa, je također na njegovo obraćenje rekao da je presudno utjecala Chestertonova knjiga Vječni čovjek i uvrstio, kad je napisao popis svoje knjige koje su najviše utjecala na njega, je na drugom mjestu uvrstio tu Chestertonovu knjigu. Fulton Sheen, nadbiskup, je Inspektor Kolumbo nastao po njemu. Etienne Gilson, jedan od vodećih intelektualaca francuskih, Poirot smo rekli. Karel Čapek je rekao da je mu i Chesterton omiljeni pisac. George Bernard Shaw, koji ga je, ono, s kojim je stalno polemizirao, ali koji ga je stvarno smatrao jednim od najvećih pisaca i tako dalje. Borges je također smatrao Chestertona za jednog od najboljih pisaca svog razdoblja. Tako da, stvarno je uživao široku popularnost i praktički, pogotovo u engleskom govornom području, gotovo da nema pisaca koji se na neki način ne referiraju na Chestertona, ne? George Orwell je, kad je krenuo svoju karijeru kao novinar, svoje prve novinarske uratke je pisao upravo u novinama koje su zvali GK Weekly, tako da njegovim novinama, ne? Tako da stvarno je utjecao na široku lepezu autora i svi su mu stvarno davali počast i divili se njegovim djelima. Pa što su rekli o njemu? Pa evo, kolosalni genij, njegov prijatelj Hilaire Belloc, veliki povjesničar, je rekao da se više nikad neće ponoviti. Fulton Sheen je rekao da nikad nije napisao nijednu besmislenu riječ, Borges ga je smatrao jednim od najboljih pisaca svog vremena i tako dalje. Karel Čapek je rekao da ga voli kao nijednog od drugih pisaca i Kafka, ovo što smo citirali. Toliko je sretan da čovjek pomisli da je pronašao Boga. Ne? Znači, jedan pisac koji je, kažem, puno veći utjecaj ostvario na misao drugih koji su ga poslije primili, pisali, nego čak direktno preko svojih djela u tom razdoblju. Recimo Solženjicin, ne? Solženjicin, kad je Josef Pirs je osoba koja je napisala drugu biografiju o Solženjicinu, ne? Solženjicin je očito bio čovjek koji nije baš volio puno ljudima dao da pišu biografiju njemu. I onda se Josef Pirs zapitao kao zašto je Solženjicin meni dao da pišem njegovu biografiju, ne? A jedino dijelo koje je Josef Pirs prije njega bio napisao je bio Chestertonova biografija, ne? I onda kad je došao kod Solženjicina, Josef Pirs ugleda je na polici kompletnu zbirku Chestertonovih djela i onda je shvatio da je vjerojatno zbog toga to je bila jedna od poveznica. Ne? Također Ernest Hemingway čak u jednom svom dijelu spominje Chestertona i govori također da ga je jako volio.
Fidei Defensor, bio je omiljen među različitim papama i kad je umro. Vrlo je značajno, znači, pape na prijem prima i samo državnike, najveće državnike, ne, kao što se i danas događa, a Papa Pio XI je primio kad je Cesare došao u Italiju njega na osobnu audijenciju. Dakle, onda znate otprilike koliki je bio njegov utjecaj na svijet, ne? I prozvao ga je u biti braniteljem vjere, nešto jedna titula, zadnji Englez koji je dobio titul branitelja vjere je bio Henrik VIII. Ali to je poslije povučeno. Papa Franjo je također jedan od ljubitelja Chestertona i kad je on postao papa je se pojavila priča da je bio počasni član društva argentinskog Gilbert Kita Chestertona, što su mnogi Argentinci također potvrdili. I kad je papa Franjo počeo pontifikat, nekoliko mjeseci nakon toga ili otprilike godinu dana nakon toga je pokrenut taj postupak da se Chestertona proglasi blaženim. Znači to je jedan početak postupka, trebao se sad skupljati svjedočanstva o čudima ili tako dalje, o herojskim prepostima, ali mnogi su rekli da upravo njegov dolazak na svetu stolicu, na službu Svetog Oca je kao utjeca upravo na to da se to pokrene za Chestertona, ne? I kad je bio nadbiskup Buenos Airesa, papa Franjo je blagoslovio jednu molitvu za proglašenje Chestertona svetim, ne? Tako da, jako je dobro upoznat sa Chestertonovim dijelom, a ako je čitao ovu knjigu pape Franje Svijet Milosrđe, Božje ime Milosrđe, je našao da je u njoj čak citirao Chestertona, tako da mu je sklon, da. I to je manje više, to mogao sam još pričati, ali shvaćam da je da predugo ne zadržavam, ja bih mogao Chestertonu pričati više sati, tako da, evo, ovo je za početak druge godine, mogu proširiti. Ivo možda ne zna, ali drugi znaju, običaj na Frci je da sad slijedi rasprava. I sad ćemo mi onda pozivati ljude da se javljaju, to tak ide. I obično to potraje jako dugo. Smiješ sjesti. Smiješ sjesti, ali ne sjedeći odgovarati. Znalo se dogoditi da pitanje bude tako dugačko da gost već pomalo pomisli da bi možda trebao otići na pauzu dok gospođa završi, pa onda... Ali dobro. Ima li neko pitanje odmah ili da ja prvo pitam? Ja moram odmah nešto pitati. Ono što smo se dogovorili. Ne, nego nešto to nije spomenuo, meni jako važno. Vidite dolje šta piše dolje na onom, šta piše na mail adresi. E, to je moje sad pitanje. Zašto Ivo Džeba ima ovakvu mail adresu? creationchestertonians@blogspot.com, to nije, to je blog, jel? Ali šta su hrvatski Chestertonijanci? Evo, hvala lijepo. Ovo je blog jedan koji sam pokrenuo, to je, ne znam, prije nekoliko godina sam ga pokrenuo, gdje sam stavio, prevodio sam neke njegove scene, rekli smo da je on prvenstveno bio novinar i mislim da je ono na neki način jedan od puteva na koji ga se može upoznati je preko tih njegovih eseja koje sam onda prevodio i stavljao na taj blog, ne bili na neki način skupio neke ljude koji će to pročitati i koji će ga potaknuti da ga dublje proučavaju, ne? I uspio se stvarno skupiti, ja nisam sam bio začuđen koliko je to ljudi na koncu čitalo i koliko je tisuća ljudi otvaralo te članke i čitalo. Sad kad sam malo manje imao više vremena, kad imam malo manje vremena, ne prevodim više na tom blogu, ali ima dosta eseja preko kojih možete se dobro upoznati sa Chestertonom, ne, ima također kratki opis njegovog života i tako dalje. Ali ono također što je bila jedna svrha tog pokretanja bloga je ono što sam rekao, da kažem, u Americi postoji negdje 50-ak tih Chestertonovih društva i očito je u njih ta kultura stvaranja književnih klubova, književnih društva puno raširenija nego u Hrvatskoj ili Europi. Pa sam u biti htio potaknuti neke ljude da organiziramo takav klub i u Hrvatskoj. Ne? I onda smo organizirali taj klub na koji je 15-ak je dečki mladih ljudi u Zagrebu dolazilo na to, gdje smo se nalazili u jednoj tako više ležernoj atmosferi, ne, zato što kako smo rekli, Chestertona je obično pisao uz pivo i raspravljao uz pivo, tako da bilo bi neprimjereno sastajati se i razgovarati o Chestertonu u nekim formalnim okvirima.
Tako da evo, držali smo nekih već 10 sastanaka, prošli smo to njegovo temeljno djelo Pravovjerje i stvarno kažem, ljudi se uvijek oduševe kad krenu s njime. Također, klub postoji, ne bi vjerovali, u još jednom gradu u Hrvatskoj, a taj grad nije ni Split, ni Rijeka, ni Osijek, nego Virovitica. I taj klub su pokrenuli moji prijatelji Mihovil, koji čini mi se iza, i Romano. Tako da, evo, njima se poslije možete javiti ako ste zainteresirani za bilo šta vezano za taj klub, da se nalazite s njima, da se družite s njima, možda ima tu još nekih ljudi koji su se s njima sastali. Tako da, evo, ti klubovi su u principu prostori za druženje i za raspravljanje o nekim temama koje su društveno zanimljive, na koje se mogu pokrenuti na temelju njegovih dijela, a atmosfera je tako opuštena, nije ništa striktno formalno, ali kažem, baš upravo su osmišljeni da se odmaknemo od ovih dosadnih tema, tko je s kim bio i tako dalje, nego da evo malo, da ljudi imaju priliku razgovarati o nekim malo zanimljivim temama, ne? Hvala. To sam htio čuti. A sad još malo privatiziram ovo. Nek moji čestrtonijanci podignu ruke da treba vidjeti gdje smo. Evo ga, vidiš ti. Kod nas su to i dečki i cure, da. Eto, bravo. Mihovil nije tu, Mihovil je u nekakvim svatovima. Kako ja rekao, nažalost, ne svojima. Da su njegovi, ja bih to shvatio kao opravdani izgovor, ali ovog srednog nisu njegovi. Ovo ćemo mu jako zamjeriti i morat će se pripremiti za sljedeći klub jako ozbiljno. Pokazni. Dobro, molim dalje pitanja. Daniela? Pa zanima me s kojom knjigom bi preporučili krenuti, recimo ono nekakav tok čitanja. Pa, ovisno što volite, ne, i ovisno za što ste najviše zainteresirani, ne. Ja sam upravo pokrenuo taj blog jer mislim da su ti neki njegovi eseji ne loši za počet, ne, jer on je, kažem, bio novinar i najljepše se znao izražavati putem te nekog eseja, ne, jednostavno u jednom kratkom eseju izloži nekoliko svojih misli i iznese tako neku društvenu kritiku. Ali, kažem, ako volite detektivsku priču, možete krenuti sa Father Brownom. Ako volite više neka filozofska razmatranja, to je ova knjiga Pravovjere koju je napisao, to je stvarno jako kvalitetna, jako dobra knjiga u kojem je u biti ono Chesterton u kratkom, ne? Ali to je ono, ako imate nekog malo iskustva sa čitanjem, nije jako napredno djelo, ali nije formalno filozofsko djelo, ali je ono možda malo zahtjeva neko predznanje, ne? Pa možda da prvo pročitate nekih par eseja, pa onda krenite s Pravovjerjem, ali ako imate nekog iskustva u čitanju, možete krenuti odmah s Pravovjerjem. I također, Verbum je izdao još jednu zanimljivu njegovu knjigu, koja se zove Vječni čovjek. Mislim da je sad već rasprodana, ali možda negdje ima još za kupiti ili u nekim knjižnicama za posuditi, u Zagrebu sam siguran da ima. U toj knjizi on govori, na neki način osjeća se na povijest svijeta i razvoje povijest svijeta na povijest prije Krista i poslije Krista i onda on objašnjava na neki način kako se povijest razvijala i neke svoje misli o tome razvija. Ne? Ali kažem, možete krenuti prema nekim osobnim preferencijama, ali evo ovaj tu blog koji sam ja pokrenuo je ono da vidite te neke njegove novinske seje, da vidite kako je pisao, kako je razmišljao i na neki način da vas potakne da čitate dalje. Ne? Idemo dalje. S pitanjima. Ako to se ne odluče, ako smijem komentirati. Znam da je dosta ljudi pročitalo prvo Čovjek koji je bio četvrtak, što je meni prilično neobično. I onda se hvale jako, da su, recimo, Joseph Pierce kaže da se obratio kad je čitao Čovjeka koji je bio četvrtak. Ali često to nije takav tu, stvarno. U svemu možete naći neke prekrasne stvari, pa čak i u tako neobičnoj knjizi. Možda i s time početi, ko zna, možda se neko i obrati. Da, on je pisao i neke romane također i ta je knjiga Čovjek koji je bio četvrtak je roman, vrlo zanimljiv roman
Čak je bio i, čak je i preveden na hrvatski, ali preveden je u jednoj jako maloj nakladi, tako da, mislim, ja ga imam doma i nekako sam nažicao tog čovjeka koji je već rasprodao tu nakladu da mi proda tu knjigu na hrvatskom, ali je više nema na hrvatskom. Tako, mislim, ako dobro baratate engleski, možete na internetu, i ako vam se da čitati sa računala, ovaj možete ju pronaći na engleskom. U antikvarijatima se da naći na srpskom. Jedan odličan prijevod na srpskom, ako znate, ako se znalazite s njim jezikom, jer nije, mnogi mladi ljudi već imaju pomalo problema sa srpskim jezikom, a često on ima vrlo bogati riječnik, pa tu ima dosta riječi koje neki neće moći isprva razumjeti. No? Ali je odličan prijevod. Inače, što se tiče Chestertonovih knjiga, nisam siguran koliko ih ima kod nas u knjižnici. To smo možda trebali provjeriti. Dva naslova sam vidio. Dva naslova, evo viš. Mladeni mislili, niste mene, bravo. Ovaj, jako malo, dakle. Izašlo je nešto, ali su to sve prilično nekakva, barem do sada je to bilo, izdanja u vrlo maloj nakladi, nekakvi izdavači koji inače ne možete naći. A u zadnje vrijeme, evo sad imamo izdanih svih pet knjiga o Otcu Brownu, koje možete večeras ovdje nabaviti. Ima još jedno izdanje priča o Otcu Brownu, izvanredno prevedeno. Inače, to je najprevedenija stvar. Tu možete naći i prijevode iz 30. godina, dakle i prije rata, ali ostalih stvari je prilično teško naći. Pa rekao sam, postoji... Da, Džeba i naš Mihovil su preveli 12 prvih priča o Otcu Brownu, pola-pola, i izdali u jednom svojem izdanju. Sam izdat. Uglavnom, mislim da se mogu naći knjige u distribuciji izdavačke kuće Verbu. Imamo pitanja? Je li moguće da nemam pitanja? Ok, pa potrajali smo prilično, hajde, moram reći. I neću nim se. Jesmo li mi onda se dogovorili da nam Jesus Freaks još jednom ovo izvedu? Ili... Ako su cure otišle, ok, onda ništa. Uglavnom, da ne gnjavimo našeg gosta. Možemo, sa našim možemo pozvati. Zvaćete, evo, krasno. Ja slišam da sad organizacijska pitanja da rješavam tu pred našim gostom mirno. Previše profesionalno. Ali, baš nam se svidjelo, evo. Strašni ste. Gorane, može, a bez mikrofona moraš se proderati. U programu piše da je apostol zdravog razuma, pa ukratko, zašto baš apostol zdravog razuma? Apostol zdravog razuma, zato što je upravo, Chesterton je bio pisac koji nije bio formalno obrazovan, nije, kažem, išao je u umjetničku školu, ali na koncu je nije završio, ali imao, kažu da je ono pročitao u 6 godina, ne znam, 10.000 knjiga, jako puno toga je pročitao. I bio je pokriven na svim, gotovo svim područjima, o svemu je mogao pisati, ne? A to njegovo znanje je proizlazilo upravo, kažem, nije bio formalno obrazovan, nego i zdravog razuma. Uvijek je pisao zdravo razumski o temama. Znači, kad se on okomljavao, ne znam, na Nietzschea, na Freuda ili na bilo kojeg takvog mislioca, on ih nije napadao iz nekog intelektualnog diskursa, nego upravo iz zdravog razuma. Pogledaj tu teoriju o čemu on govori, jednostavno razmisli o tome kakve bi te reperkusije moglo imati na svijet kad bi ljudi počeli živjeti tipa po onome što Freud govori. Ne? Taj zdrav razum je uvijek bio ono iz čega je on kretao. Ne? To je, uvijek je mislio da ti rekao je na jednom mjestu da smo s obrazovanjem da je obrazovanje potrebno kako obrazovane ljude ne bismo shvaćali previše ozbiljno, ne? Zato što je bio svjestan, kad čovjek postane previše obrazovan, onda na neki način postane previše skučen. Jednostavno samo se zadrži u tom nekom svom predmetu i pokušava cijeli svijet protumačiti samo kroz taj neki svoj fokus. Da li Darwin kroz biologizam, da li Freud kroz neku psihologiju ili bilo ko drugi kroz bilo šta drugo, ne? A on je uvijek zadržao tu širinu da je o svemu mogao govoriti upravo iz tog diskursa zdravog razuma, pa su ga zato tako u biti i nazvali.